Sljedeće ili najkasnije 2011. godine Rijeka bi trebala dobiti novu turističku atrakciju. U centru grada niknut će arheološki park na mjestu na kojem je sada nalazište Rijeka Principija. Na natječaju za idejno rješenje arheološkog parka i okolnih javnih prostora pobijedili su zagrebački arhitekti Nenad Fabijanić i Sonja Tadej, rečeno je na današnjoj sjednici gradskog poglavarstva. Čime će Rijeka nesumnjivo dobiti još jedan i atraktivan prostor u centru grada, ali atraktivan prostor koji će na vrlo poseban način govoriti i o prošlosti grada, naročito iz tog antičkog razdoblja. Radovi na uređenju počet će sljedeće godine nakon što se izradi projektna dokumentacija. Paralelno će se nastaviti i radovi na uređenju nalazišta pored Kosog tornja, a ti bi radovi trebali biti gotovi najkasnije za 3 godine, istaknuto je na sjednici poglavarstva.